Opraštajući se od radnog kolege u čijem odjeljenju je radio, šef vladinog resora za poljoprivredu Dževdet Šahović istakao je na komemoraciji kako ih je smrt Nikole Ristića sve u vladi duboko potresla i iznenadila. Prekuće sam radio s njim normalno svakodnevni poslovi. Nikola je nekako uvijek nosio neku radost, jednostavnost u radu i evo, dan prije nek što ću umrijeti, mogu reći da smo se baš kroz tešte trenutke na poslu znali našaliti. Ali evo, šta ćemo, život je takav, smrt je nadjačala njegov život. Nikola Ristić bio je dugo godina rukovodeći službenik, a prve četiri od uspostave distrikta bio je član prelazne vlade, rečeno je na komemoraciji. Govoreći o liku i dijelu Nikole Ristića, predsjednik opštinskog odbora Srpske demokratske stranke Brčko Milenko Simikić rekao je da je Nikola često bio beskompromisan, što je ponekad izgledalo kao nesuglasica unutar stranke. I to je dokaz da je on bio jaka ličnost, čovjek sa stavovima kome se nije moglo nametati mišljenje. Njega si moglo ubijediti u nešto samo snagom jakih argumenata i ničim više. Upravo zbog toga ovakav čovjek će puno nedostajati Srpskoj demokratskoj stranci. Iako oskrvana bolom, njegova sestra Slavica našla je snage da se zahvali svim prisutnim i Nikolu opiše kao dobrog sina, oca, supruga i brata, ali i dobrog patriotu. Bog je svoj narod, borio sam za njega. Sve je žurio, jedan posao i ne završi, započne drugi, kao da je znao da neće dugo. Predsjednik Saveza logoraša Republike Srpske Branislav Dukić ocijenio je na komemoraciji da je ova asocijacija smrću Nikole Ristića izgubila nešto što će teško moći da nadoknadi, jer se kao potpredsjednik iskreno borio za istinu koju je prošao on i svi drugi logoraši. Otišao je čovjek koji je znao šta hoće i koji je toliko bio uvažavan među srpskim logorašima, a pogotovo u predsjedništvu Saveza. Nikola nikad nije gledao ljude po boji, vjeri i naciji, ali se je borio za istinu i pravdu, a pogotovo istinu onu koju je prošao on, ja i svi njegovi saputnici koji su danas ovdje na njegovom ispraćaju. Otišao je jedan čovjek koji je znao šta hoće, čovjek koji je toliko bio uvažen prije svega u logorašima Republike Srpske, a pogotovo u predsjedništvu. Nikola Ristić, koji je juče ujutro iznenada preminuo, sahranjen je danas nešto poslije 14 časova na mjesnom groblju u rodnom Bukviku.